pravosuđe više neće biti odvojeno od izvršne vlasti, više neće postojati trodioba vlasti, sve ono što je u pravnoj teoriji i praksi u svim uređenim državama normalno, u Republici Hrvatskoj nestaje. Ivan Turudić, član HDZ-a, postaje glavni državni odvjetnik. Da je to bilo prije nekoliko godina, kada je bilo potpuno drugačije uređenje pravosudnog sustava u Republici Hrvatskoj, to i ne bi bila neka vijest. U vrijeme Bajića i tako dalje, dok su bili oni velebni naši državni odvjetnici, bilo je potpuno drugačije uređenje pravosudnog sustava. Istraga je bila u rukama sudova, ne državnog odvjetništva. Sudovi su vodili glavnu riječ u kaznenim postupcima. Uloga državnog odvjetništva je bila mala do beznačajna. To zakonodavstvo je izmijenjeno. Državni odvjetnik je glavni i on odlučuje o svemu. Državni odvjetnik odlučuje hoće li se uopće pokretati postupak, hoće li se i na koji način provoditi istraga, kakva će biti optužnica, da li će biti katastrofalna, da može biti odbačena od strane suda u roku jednog dana, ili će biti nadopunjena nečim što je možda sumljivog porijekla. Ovakvo državno odvjetništvo je puno jače i od hrvatskih sudova. HDZ već desetljećima ima najviši sud u državi, iako je to protuustavni sud. Ustavni sud u Republici Hrvatskoj ima ovlast poništavati apsolutno svaku odluku bilo kojeg hrvatskog suda, pa i Vrhovnog suda, što često i koristi. U drugim državama je to apsolutno nezamislivo, protuustavno i naravno nemoguće, jer su važni sudovi. U Hrvatskoj, znači, sudovi i sudac su potpuno neovisni. On može donositi odluku prema zakonima, ustavu i vlastitoj savjesti. Prema zakonu o državnom odvjetništvu, državni odvjetnici nisu samostalni. Oni imaju vertikalnu organizaciju i o svemu odlučuje glavni državni odvjetnik. Niti jedan, pa niti općinski državni odvjetnik ne može donositi samostalnu apsolutno nikakvu odluku. Tako je propisano zakonima Republike Hrvatske. Turudić će izmijeniti, znači, sve osobe. Postavit će prvu osobu USKOK-a. Dakle, sve ono što smo gledali posljednjih nekoliko godina i državno odvjetništvo, tako kako je bilo, pokretalo je postupke protiv članova zločinačke organizacije, to sada sve možemo zaboraviti. Značaj Europskog javnog tužitelja bit će sveden gotovo na nulu. Plenković sada ima 100% vlast, dakle, nad sudovima putem Ustavnog suda koji će poništiti bilo koju odluku, bilo to Županijskog suda, Vrhovnog suda, bilo koga, ima potpunu ovlast sada putem Turudića na pokretanje, loše pokretanje, produciranje na bilo šta. Dakle, hrvatsko pravosuđe od ponedjeljka u 100% vlasništvu Andreja Plenkovića i Hrvatske demokratske zajednice. Priča o trodiobi vlasti sa ponedjeljkom završena. Toga morate biti svjesni. Ja vjerujem da većina građana ne zna kako je organizirano, koje su ovlasti državnog odvjetnika, koje su ovlasti Ustavnog suda. Nažalost, u Republici Hrvatskoj pravosuđe je u potpunosti postalo ovisno o svom, dakle, možemo to reći, glavnom gospodaru, a to je Hrvatska demokratska zajednica. Gospodin Turudić će birati i članove, znači, državno-odvjetničkog vijeća, 100% vlast je u rukama njihovog dečka i mi možemo se samo nadati da ova koalicija neće dugo potrajati i da će hrvatski građani i hrvatski narod dobiti novu priliku da popravimo ovu katastrofu koja se dogodila na ovim izborima. Hrvatsko pravosuđe poslovično je katastrofalno. Hoćemo pravosudne policajce kojih nema dovoljno, koji su potplaćeni. Hoćemo li zapisničare koji su štrajkali. Hoćemo li suce kojih ima svakakvih, nekakva elektronska dodjela predmeta, to u praksi ne postoji. Koji god segment hoćete. Tužiteljstvo, ajme majko što te tu ima. U tužiteljstvu
nismo nikad imali dobro državnog odvjetnika glavnog, a kako su godine išle, sve gori od gorega. Sve gori od gorega. Najbolja slika hrvatskog tužiteljstva vam je tužiteljica Sani Ljubičić, koja eto, je glavna i odgovorna za sve ono oko Agrokora i djelatnost tužiteljstva u slučaju Agrokora. Sjetimo se onog nesretnog Tamala, izmišljenog vještaka iz Poljske koji to nije, koji je bio kičma, dakle osovina svega onoga čime je Plenković išao sa instrumentaliziranim pravosuđem protiv Todorića. Naravno, već i laiku je jasno da to nije, ne može biti, neće proći. Nije to prvi biser, to je bio nekakav biser veličine planine. Sani Ljubičić, uzmemo slučaj Fantasyland, jedan tamo zabavni park u Samoboru koji nikad nije niti započet, jer mafija reketari tamo investitore. Upravo je ona odgovorna za taj projekt, $1.1 milijardu. Ima drugih nekih primjera, držao sam jedan govor u Europskom parlamentu o tome. I to vam je slika i prilika hrvatskog tužiteljstva. Dakle, dozvoliti si da kao HDZ, kao mafija, odnosno stranka koja drma državom i kapilarno urazi sve institucije, otvrti tu, da na taj način koristi tužiteljstvo je skandalozna. Ovo je treća vlada, možda i četvrta, brojimo onu s Mostom koju je Plenković eto složio. Niti jedan put nije pošteno na temelju volje birača, većine biračkog tijela, složio vladu koja je imala potporu duševnog hrvatskog naroda, ne. To su trgovine, priljecanja, žetoni, manjinci koji ulaze sa vrlo malim brojem glasova, nema jednakosti biračkog prava. Dakle, na taj način složiti vlada i dugo vladati je porazno i za moral, i za pravni poredak, i za jednostavno povjerenje građana u politički sustav i sve ostalo. I to ima i imat će katastrofalne posljedice za hrvatsko društvo. Na koncu će se to odbiti Plenkoviću u glavu. Kada i kako, ne znam, ali to se kroz povijest ne događa. Hvala.